Našim udžbeničkim kompletom ostvaruju se svi odgojno-obrazovni ishodi svih triju predmetnih područja kurikuluma hrvatskog jezika. Do sad su se u udžbenicima gradivo, gramatike, pravopisa i jezičnog izražavanja radile odvojeno, a u našim udžbenicima oni se međusobno isprepleću. Lingvometodičke predloške, odnosno tekstove, čine stvarne, konkretne situacije povezane sa svakodnevicom učenika, s njihovim iskustvima, specifičnim znanjima, znanjima o svijetu uopće. Naglasak je na kreativnim, različitim zadacima sa svrhom stvarne upotrebe jezika i jezičnog izražavanja. Metodički instrumentarij vrlo je jednostavno postavljen. Različitim pitanjima potiče se kritičko razmišljanje kod učenika i stvaranje vlastitih stavova. Osim književnih tekstova, puno je i dodatnih neknjiževnih tekstova koji su povezani sa svakodnevicom učenika i sa međupredmetnim temama. Odlična nadogradnja udžbenicima digitalni su obrazovni sadržaji. Posebno ističemo audio zapise književnih tekstova te videoteku koja se nalazi u izborniku. U videoteci možete pronaći kratke autorske videozapise u trajanju do 10 minuta u kojima na potpuno drugačiji način prikazujemo sadržaje određenog razreda. Prvenstveno, radnu bilježnicu koja osim što prati sve jedinice udžbenika ima i dvije posebne cjeline, cjelinu posvećenu pravopisu i poticanju čitalačke pismenosti. Osim radne bilježnice, tu su ispiti koji se sastoje od A, B, C i skupine s rješenjima svih triju skupina. D skupinu ispita koja je posvećena učenicima s poteškoćama pri učenju imamo u metodičkom kutku. Budući da sam spomenula učenike s poteškoćama pri učenju, tu su i radni udžbenici za pomoć učenicima pri učenju koji su izrađeni prema redovitom udžbeniku, tako da se učenici ni u kojem trenutku ne osjećaju izolirano. Osim radnog udžbenika, tu su i vježbe Čitam i promišljam za 5, 6, 7 i 8, vježbe koje su posvećene poticanju čitalačke pismenosti. Uz vježbe na kraju dolazi i priručnik koji sadrži pripreme i za književnost i za jezik. Priručnik dolazi u tiskanom i digitalnom izdanju i osim priprema sadrži mnoštvo listića koji mogu pomoći u nastavi, za ponavljanje ili za domaću zadaću. I na kraju, 2020. godine za sam koncept udžbenika i digitalnih obrazovnih sadržaja osvojili smo Belmu, zlatnu nagradu za najbolji europski obrazovni materijal, koja je sama potvrda i dokaz o kvaliteti udžbenika.